jedan od najvećih pojedinačnih ulaganja u sklopu nacionalnog plana oporavka i otpornosti u bolnički zdravstveni sustav. Imamo još i veća ulaganja, ali odnose se na neku drugu zdravstvenu infrastrukturu, ne na same bolnice. Tako da riječ je doista o vrijednom ulaganju koji će promijeniti način liječenja i pružanja zdravstvene zaštite u Varaždinskoj županiji. Projekt je vrijednosti 45,7 milijardi eura, od čega je 96% bespovratnih sredstava, a 2 milijuna eura je uložila Varaždinska županija, na čemu joj zahvaljujem. To je pravi primjer sinergije aktivnosti Vlade Republike Hrvatske i lokalne zajednice, gdje udružujući snage i promišljenja radimo velike iskorake u zdravstvu. Treba nadalje reći da je nacionalni plan oporavka i otpornosti jedan doista neviđeni odgovor na krizu EU bez presedana, i on je omogućio hrvatskom zdravstvenom sustavu preko 340,7 milijuna eura. Mi imamo preko 24 posebne investicije, najveće u zdravstveni sustav. Imamo i 9 reformskih mjera, od kojih smo do sada 4 ispunili, još nas čeka ispunjenje preostalih, međutim postoji određena vremenska dinamika, striktno definirana, i kao što je premijer jutros rekao, tu smo sa Italijom i Španjolskom treća zemlja de facto u dinamici ispunjavanja uvjeta za financiranje iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti. S obzirom da se to nije komuniciralo, odnosno je, ali parcijalno, ja ću vam reći, jer vjerujem da vas to zanima, koje su to reforme koje se odnose na ono što je dogovoreno sa Europskom komisijom u kontekstu nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Pa tako ću vam reći da su to prvo dva osnovna zakona koja su trebala biti donešena, i donešena su 1. travnja ove godine u Hrvatskom saboru. Zatim imamo nacionalni plan razvoja zdravstva do 2027. godine koji je također donesen. Imamo novi telemedicinski okvir koji će omogućiti širu primjenu telemedicine u Republici Hrvatskoj, što je također riješeno, te imamo okvir za provođenje procjene zdravstvenih tehnologija, tzv. HSP-a, okvir koji je također donešen do sada. Ono što po sljedećoj dinamici nam slijedi je objedinjavanje javne nabave, gdje smo se u našim razgovorima sa Europskom komisijom obvezali objediniti preko 85% svih slučajeva nabave u zdravstvenom sustavu. Na dobrom smo tragu, nismo još došli u te brojke, ali napredujemo, iz dana u dan objedinjavamo sve više javnih nabava u zdravstvenom sustavu. Nije riječ o ulaganju države u nekakav projekt, pogotovo ne privatni projekt. Moj zadatak kao ministar zdravstva koji vodi reformu u ovom trenutku je jačanje javnog zdravstva. Što je ideja s Medikolom? Da se vratimo samo, dakle nije ulaganje, znamo, ne radi se o investiciji. Ja ću vam dakle sve objasniti, ako mi dozvolite da vam redom koji ide to kažem. Dakle, postoje određeno povjerenstvo u Ministarstvu gospodarstva koje evaluira svaku prijavu za procjenu, odnosno za odobrenje strateškog projekta, bilo privatnog, bilo javnog. Svi preduvjeti su se ispunili kada je reč o privatnoj bolnici Medikol, privatnoj onkološkoj bolnici koja po njihovim idejama će predstavljati vrh onkološke terapije u trenutku. Međutim, ono što je bitno napomenuti, a vi ste sami rekli, dakle, nije riječ o ulaganju države. Nije riječ o financiranju javnog novca u privatnim projektu. Dakle, to je išlo u okviru Ministarstva gospodarstva, zdravstvo je naravno dalo svoj input, mišljenja smo da svakom treba dati mogućnost, pogotovo onima koji žele unaprijediti zdravstvene ishode u Republici Hrvatskoj. To je posredi. Kada je riječ o ovom drugom pitanju, koje de facto meni više okrenuto i meni puno važnije, a to je stanje dijagnostičke i terapijske opreme, upravo u kontekstu ovog što vam danas govorim, to je nacionalni plan oporavka i otpornosti, iznijeti će se natječaj od preko 100 milijuna eura za nabavu 21 novog uređaja za zračenje za naše onkološke bolesnike. To je iskorak rijetko viđen, odnosno nije do sada viđen u povijesti hrvatske medicine, u povijesti hrvatskog zdravstvenog sustava. U tijeku su završene pripreme, odnosno ex ante analiza takvog javnog natječaja u SAF-u. Do kraja tjedna, jutro sam razgovarao o tome sa ravnateljem Jelićem, dobit ćemo njihov input, nakon čega će se jedit i objava takvog javnog natječaja, čime ćemo omogućiti najmodernije uređaje za liječenje onkoloških bolesnika u Republici Hrvatskoj.